Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Hana Lukić, a vi gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Građani grada Novske ovih dana proslavljaju Dan grada i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Luke. Tim povodom, osim manifestacije Lukovo u Novskoj, uoči Dana grada održana je i svečana sjednica gradskog vijeća. Bila je to prigoda da se čelni ljudi grada pohvale s realiziranim projektima, ali i onima u tijeku, te da se zahvale onima koji su na različite načine doprinijeli razvoju Novske. Novska još od petka 14. listopada proslavlja ovogodišnji Dan grada i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Luke. Tim povodom održana je i svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj se osvrnulo na rad vijeća od zadnjeg Lukova. Gradsko vijeće grada Novske je održalo 10 radnih sjednica na kojima su donesene ključne točke koje su omogućile da se naša Novska razvija i napreduje. Svečana sjednica bila je i prigoda da se čelni ljudi Novske pohvale realiziranim projektima i onima u tijeku. Srednja škola otvorila je učenički dom, osigurala smještaj za 50 srednjoškolaca iz cijele Hrvatske kojima je zbog gaminga Novska postala dom. Da mladi u Novskoj znaju kamo usmjeriti sredstva Europske unije, dokazuje i najmoderniji glazbeni studio u inkubatoru društvenih inovacija. Potkrovlje Doma hrvatskih branitelja uređuju i opremaju u STEM laboratorij. Kušmiš je dodala da je u proteklih godinu dana završeno uređenje stare škole u Jazavici koja je pretvorena u kulturni centar za mlade. U dječjem vrtiću Radost obnovljena je kuhinja, proširila se i mreža socijalnih usluga na području grada, pa je uoči same svečane sjednice otvoren i novi prostor dnevnog centra za starije. I to je tek dio realiziranih projekata, istaknula je gradonačelnica Novske. Na svečanoj sjednici prisutnima se obratio i Stefan Bubek, gradonačelnik Novljanskog prijateljskog grada Mengena u Njemačkoj. Prisutnima se obratio i župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak. Drago mi je primijetiti da u svakom većem projektu na području grada Novske sudjeluje Sisačko-moslavačka županija. Tradicionalno imamo izvrsnu suradnju s gradom Novskom i takva suradnja će se nastaviti i u budućnosti. Recimo kako su na svečanoj sjednici vijeća među ostalima nazočili predsjednik Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije Mato Fofić, saborski zastupnici Željko Lenart, Krunoslav Katičić i Magdalena Komes, koja je bila izaslanica predsjednika Hrvatskog sabora, te naravno ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić, koji je bio izaslanik predsjednika Hrvatske vlade. Malo je čudno pričati o toj Novskoj u nekom drugom licu, s neke druge razine i uloge, a zapravo riječ o vašem gradu. Svaki taj projekt ima ljude koji stoji iza njega, ima ekipa koja radi dan, noć i onda kad vidite rezultate, srce ne može biti nikako drukčije nego puno. Na svečanoj sjednici uz Dan grada uručena su i javna priznanja grada. Zahvalnicu je primio Zlatko Duzba Baduc. Pisano priznanje grada primili su Edvard Bogović, Josip Špendić, Zlatko Pješ, Novljanske mažoretkinje i Enka Libertas. Nagradu za životno djelo ove su godine primila dva dobitnika, Ilija Gregorić za promicanje kulturne i folklorne baštine Novljanskog kraja te Željko Gašparović Gašo za kulturni i javni rad na području grada, ali i za promicanje fotografskog stvaralaštva, osobito ratne fotografije. Više o proslavi Lukova doznajte na kraju emisije. I dok su radovi na aglomeraciji na području grada Bjelovara većinom završeni, pomalo u sjeni radi se na rekonstrukciji i dogradnji pročistača otpadnih voda u Velikom Korenovu. Riječ je o projektu vrijednom 122 milijuna i 331 tisuću kuna. Iako je onaj najkompliciraniji i najteži dio projekta Bjelovarske aglomeracije, tako reći, završen, a riječ je o izgradnji i rekonstrukciji cjevovoda, revizijskih okana i priključaka, u tijeku je 122 milijuna i 300 tisuća kuna vrijedna rekonstrukcija i dogradnja pročistača otpadnih voda u Velikom Korenovu. Ovaj uređaj je rađen na 80. godina prošlog stoljeća, on je 40. godina već u funkciji i on za svoju tehnologiju i ono što je predvidio, dakle, da pročišćava otpadne vode grada Bjelovara, radi besprijekorno sve ove godine, dakle imamo odlične rezultate. Međutim, direktivom Europske unije propisan je dodatni stupanj pročišćavanja, odnosi se na dušik i fosfor, to je treći stupanj pročišćavanja u odnosu na ova dosadašnja dva. I to je ono što se bitno mijenja. Dakle, zato je potrebno osuvremeniti uređaj, ali i njegov amortizacijski vijek je već pri kraju, dakle 40 godina u funkciji. Prema tome, ovo je dobar trenutak da se ovaj uređaj zamijeni, da se dogradi, rekonstruira ovaj dio koji je još moguće zadržati u funkciji.
i da dobijemo suvremeni uređaj koji će ispunjavati propisane direktive EU. Projekt poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Bjelovar vrijedan je 257 milijuna kuna, a sufinancira se europskim sredstvima iz kohezijskog fonda u iznosu od 147 milijuna i 681 tisuću kuna. Obuhvaća preliminarne aglomeracije Bjelovar, Gudovac i Rovišće. Ogroman projekt, 250 milijuna kuna vrijedan. Ja mislim da nema građana u Bjelovaru koji je s njom zadovoljan, ali ja jesam, jer sam svjestan toga što to znači za sljedećih 20 godina Bjelovara. Sljedećih 20 godina vi ne morate kuna uložiti u ovu cjelokupnu priču, jer ste uložili 250 milijuna, od čega je 245 milijuna došlo iz europskih fondova, a vi ste dali svega 5 milijuna. Dakle, puno više će sad novca u sljedećih 20 godina ostati za neke nove projekte, za neke druge stvari, jer naravno dobili smo praktički novac, nam je pao s neba, iskoristili smo ga na uštrb možda komocije građana, ali u dugoročnom smislu mi smo jako, jako puno, stotine milijuna kuna uštedili. Planirani završetak projekta poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Bjelovar je 31. ožujka iduće godine. S obzirom na uspješnost realizacije prvog dijela projekta, ne sumnja se kako će sve planirano i biti odrađeno u roku. Nakon što je u četvrtak započela besplatna podjela komposta svim građanima u gradskim rasadnicima i kompostanama, na Jankomiru, Markuševcu i Jakuševcu, besplatni kompost danas je podijeljen građanima Zagreba koji obrađuju parcele u 15 gradskih vrtova. Slijedi nastavak zagrebačke priče o otpadu. Mnogobrojni korisnici gradskog vrta Stenjevac u Zagrebu sunčani dan iskoristili su za okopavanje svojih povrtnjaka, a besplatni kompost dobro je došao da nahrani zemlju. Ovdje u ovom našem Stenjevcu vidjeli ste jako je tvrda zemlja, pa će ovo malo omekšati. I što za vas vaš vrt znači? Pa puno, mi smo umirovljenici, nama je to hobi, eto, hobi vrt. Puno mi znači, imala sam puno luka, imam, ne moram kupiti cijelu zimu. A ja sam ga dobila prije 2 godine, evo 2 ljeta ga imam, a čekala sam 7 godina na njeg. A imala sam mahuna, imala sam svašta je bilo, jaguda, mahuna, buće, ono što sam ja sijala sve je rodilo. Cvijeće, ali i razne salate čine ovu zelenu oazu. Svježu i zdravu domaću hranu ovdje proizvodi više od 400 domaćinstava. Na gradskom vrtu Stenjevec imamo 478 parcelica. Od tog, znači, svako kućanstvo ima jednu parcelicu koja je u veličini od 50 kvadrata. Kompost koji je danas podijeljen zapravo sakupili su sami građani Zagreba i to razvrstavanjem otpada. Ovo što se skuplja po gradu plus mješavina sa čistom granjevinom, debljima, panjevima koji se miješa i procesom se dobije taj kompost. Oduševljenje vrtovima nije krio ni prvi čovjek Zagreba koji je izuzetno zadovoljan podjelom komposta, a pohvalio je i prijašnju vlast. Gradski vrtovi je jedan od dobrih projekata koje je pokrenula prethodna gradska vlast, to treba reći. Mi kao nova gradska vlast nastavit ćemo proširivati zapravo gradske vrtove, tražimo nova zemljišta, tako da ih isto tako rasporedimo po skoro svim gradskim četvrtima u gradu Zagrebu i da budu dostupni što više građanima koji su itekako zainteresirani za dobiti vrtnu parcelu. Svako malo se raspisuju natječaje, osobno ih potpisujem pa znam. Postoje neke liste čekanja za vrtne parcele, tako da je očito da je interes građana za to velik. Dobiti svoju zelenu oazu u Zagrebu prilično je jednostavno. Potrebno je prijaviti se na natječaj koji objavljuje grad Zagreb i podnijeti prijavu Gradskom uredu za poljoprivredu i šumarstvo, a potom se sklapa ugovor o korištenju na 2 godine. Vrijeme je za kratke vijesti. Obzirom na Zakon o sprječavanju sukoba interesa i stjecanjem statusa obveznika zakona, podnijela sam zahtjev za odstupanjem s dužnosti predsjednice Županijske skupštine Bjelovarsko-bilogorske županije, poručila je Ivana Jurković-Piščević u priopćenju medijima. Naime, Skupština društva Komunalac Bjelovar d.o. donijela je odluku o imenovanju Jurković-Piščević za predsjednicu uprave društva, a kako je u priopćenju medijima navela, prijava na javni natječaj za predsjednicu uprave Komunalac Bjelovar proizašla je iz vlastite želje za kvalitetnim i još opsežnijim doprinosom razvoju zajednici.
Grad Zagreb će, nakon što se provedu svi javni natječaji za zakup javnih površina na zagrebačkom adventu, zaraditi više milijunske iznose. Na 220 kućica je prije bilo 700 tisuća kuna. Sada neke aukcije za samo jednu lokaciju budu više od 200 tisuća kuna, rekao je gradonačelnik Tomislav Tomašević na današnjoj presici. Natječaji za prigodnu ugostiteljsku prodaju u središtu grada su uglavnom završeni, a oni koji su ponovljeni završavaju se ovih dana. Ustojna Tomislavac se vraća klizalište, ali drugačije nego prijašnjih godina. U svakom slučaju, da, bit će klizalište, a koje će biti nešto manje, nešto će manje zauzeti zelene površine, jer je to isto bio jedan od kriterija kako smo bodovali ponude. Da se što manje zelene površine na Trgu kralja Tomislava zauzme od strane klizališta. U tijeku je javni poziv za dodjelu srednjoškolskih i studentskih stipendija općine Krašić. Stipendija iznosi 400 kuna po korisniku, a pravo na nju imaju redoviti studenti i učenici s prebivalištem na području općine Krašić najmanje posljednje dvije godine. Važno je da su završili posljednje dva razreda srednje škole s najmanjom prosječnom ocjenom od 4,5, odnosno s prosječnom ocjenom za prethodnu godinu studija s najmanje 4,0, da imovinski cenzus po članu obitelji u prethodna tri mjeseca ne prelazi 4000 kuna, te da nisu korisnici stipendije po drugoj osnovi. Natječaj je otvoren do početka studenog. Na 12. Međunarodnom sajmu školovanja u inozemstvu Dani mobilnosti i edukacije posjetitelji su se mogli upoznati s više od 40 sveučilišta, fakulteta, ali i srednjim školama koje su predstavili svoje programe za studiranje u zemljama poput Danske, Nizozemske, Švicarske, SAD-a, Kanade i brojnih drugih zemalja. Međunarodni sajam školovanja u inozemstvu Dani mobilnosti i edukacije održao se već 12. put, gdje su posjetiteljima se predstavili fakulteti, srednje škole i škole stranih jezika, i to njih preko 40. Značaj Međunarodnog sajma je možda to što nakon 12 godina on je veći nego ikada. Dakle, mi smo prije 12 godina uočili potrebu da u Hrvatskoj je potreban baš specijalizirani sajam obrazovanja za studij u inozemstvu. Naš sajam se zove Sajam mobilnosti i edukacije, dakle i mi sami sudjelujemo u Erasmus Plus programima mobilnosti, omogućujemo učenicima i studentima i Erasmus projekte za razmjenu, dakle gdje su i sufinancirani. No međutim, surađujemo u ovom trenutku sa više od 150 sveučilišta i fakulteta širom svijeta. Sajam mobilnosti i edukacije nije samo namijenjen srednjoškolcima koji se spremaju za odlazak na fakultet, već i ljudima koji razmišljaju o promjeni karijere ili nadogradnji iste. Imamo master programe, MBA, executive programe, top business škole, jednu školu koja je među top 10 u Europi, velike hospitality škole, stvarno jako, jako zanimljiva ponuda. Najveći broj izlagača ove godine imamo iz Austrije i iz Italije, što je novost jer nekako prije su uvijek bili najpopularniji Velika Britanija i Danska, međutim stvari se uvijek mijenjaju i jako nam je drago što imamo fakultete iz Austrije i Italije. Isto tako, tu je Nizozemska, Tilburg University, koja je trenutno među mladima najpopularnija destinacija. Zatim imamo fakultete iz Španjolske, Francuske, Italije, neke koje imaju kampuse u više zemalja, dolaze nam iz Velike Britanije fakulteti, imamo iz Amerike, tako za svakog ima ponešto. Osim što su posjetitelji mogli saznati o samim programima izlagača, mogli su dobiti informacije o dostupnim stipendijama za školovanje, smještaju, mogućnostima studentskih kredita i ostalim opcijama za studiranje. Ljudi često nama kažu zašto vi tjerate mlade van. To uopće nije istina, zato što većina tih mladih koji odlaze na program u inozemstvu, bilo da se radi o srednjoj školi, fakultetu, razmjeni, nekom kraćem programu, to su oni ljudi koji zapravo žele više, koji se žele razvijati i većina njih se vrati i zapravo sa tim know-howom koji donese iz inozemstva pokrene nešto ovdje. Dakle, jedan od razloga je upravo to da mogu naći studije koje ih uistinu interesiraju. Drugi razlog je kvaliteta znanja, postoje ranking liste, svi mladi ljudi danas gledaju te ranking liste, koje ko sveučilište na kojem mjestu, ako si mogu priuštiti, ako zadovoljavaju uvjete, zašto neko ne bi otišao u Švicarsku ili Austriju ili Veliku Britaniju ili u Nizozemsku na sveučilište koje je stotinu mjesta iznad hrvatskih sveučilišta na rankingu. Treći razlog zašto ljudi odlaze vani je zapravo se izgrađuju kao osobe. Bez obzira koji su razlozi studenata za školovanje u inozemstvu, ono će im pružiti priliku za novo životno iskustvo, ali i za upoznavanje novih zemalja, kultura i ljudi.
U Pisarovini je održan festival kruha i meda i Dan zahvalnosti za plodove zemlje. Uz mnogobrojne izlagače održan je i prigodan program, a na štandovima su osim krušnih proizvoda za najmlađe posjetitelje pripremljene društvene igre i bogate nagrade. Povodom Dana kruha, već tradicionalno u Pisarovini, održan je festival kruha i meda i Dani zahvalnosti za plodove zemlje. Središnji trg preplavile su jesenske boje, od nezaobilaznog kestena do mnogobrojnih krušnih slastica. Svoj trud i umijeće pokazali su svi, od onih najmanjih vrtićke dobi do umirovljenika. Ona je već postala tradicionalna, ona nama okuplja ljude, veseli se svi oni koji dođu na tu manifestaciju. Dječica zarade nešto kroz prodaju svojih proizvoda koji su se trudili tijekom ovih dana prije samih dana kruha. A naravno da i naši OPG-ovci će izložiti svoje proizvode koje plasiraju inače na kućnom pragu ili negdje drugdje, ali uglavnom sve je to nekakva promocija na kraju, promocija općine Pisarovine i naše turističke zajednice. Na jednom štandu naišli smo na najbolje vafle ovog kraja. Pekli su ih učenici 7. razreda, a zarađeni novac ići će za financiranje maturalca. Od 5. razreda pečemo vafle i jako je lijepo osjećaj kad svi hvale. Baš sam te htjela pitati što za tebe ova manifestacija znači. Pa za početak uvijek smo podsjete vafle, ali žive nekako. Se svi vesele tome. Svi uvijek pitaju da li će biti naši vafle. A pola razreda peče i proda, a drugi dio je na kolačima. Na festivalu su se mogli pronaći i proizvodi lokalnih proizvođača. Danas izlažemo proizvode meda. Znači imamo tri vrste meda. Imamo bagrem, medljikovac i cvjetni med. I imamo meda u saču. Ali i specijaliteti iz inozemstva. Surađivali smo na Erasmus programu sa Španjolskom, Francuskom i Italijom, pa evo tu su i neke delicije koje su pripremili naši učenici i učiteljice. Mnogobrojni posjetitelji festivala uživali su i u besplatnom gulašu od gljiva. Za najmlađe organizirane su mnogobrojne društvene igre, kao i bogate nagrade. Najzanimljivija i najedukativnija igra je ona koja je nastala upravo u Pisarovini. Mihael, ti imaš jedan hrvatski grad. Varaždin. Varaždin se nalazi u sjevernoj Hrvatskoj uz rijeku Dravu. Odlično, rijeka Drava i Varaždin. Super, odlično. Igra je u stvari nastala u suradnji sa školom iz Portugala s kojima smo sudjelovali u eTwinning projektu i željeli smo ljepote Hrvatske njima predstaviti. A u ovoj edukativnoj igri mnogi su se okušali na trgu Stjepana Radića u Pisarovini. Usto, na pozornici je održan i bogat plesni i recitatorski program koji su pripremila djeca iz osnovne škole i vrtića. Novska je ovog vikenda proslavljala Dan grada i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Luke. Svo to vrijeme grad je obilovao mnoštvom raznolikog programa u kojem su se izmjenjivali edukativni, kulturni, zabavni i sportski sadržaj. Ono po čemu je Lukovo u Novskoj posljednjih godina posebno je to da pruža povratak u prošlost na prelazu iz 19. u 20. stoljeće, kada je u Novsku stigla i željeznica. Novska ove godine višednevnom manifestacijom, koja je počela u petak 14. listopada, završava utorak 18. listopada, obilježava svoj Dan grada. Najzanimljiviji dio događanja povodom ovogodišnjeg Lukova u Novskoj održan je za vikend, kada su Gradska turistička zajednica u suradnji sa svim gradskim ustanovama i brojnim udrugama Novsku vratili u njenu prošlost. Više od 200 sudionika programa, dakle glumaca i statista, nosili su ovaj dvodnevni program, program vraćanja Novske u prošlost, odnosno Novsku s kraja 19. i početak 20. stoljeća. Ovogodišnje Lukovo u Novskoj, nazvano Kirva i Zaškom prošlosti, mislim da je po prvi puta zapravo opravdao taj svoj naziv. Naime, dva dana koje smo proveli u gradskom središnjem parku zaista su više nego ispunila očekivanja. A kako i ne bi kada je glavni park u Novskoj vrvio posjetiteljima koji su bili oduševljeni načinom na koji je Novska prikazala neka svoja poznata mjesta i lica iz povijesti. Tu je tako bio župnik Luka Ilić Orjovčanin. Glumim župnika Novljanskog koji je napisao prvu povijest Novske, uredio župnu arhivu.
bio je dio narodnog preporoda i on je jako bitna povijesna ličnost za Novsku. Posjetitelji novljanskog kirvaja s daškom prošlosti mogli su upoznati i Gataru Želju, vlasnike novljanskog hotela Knop i njihov salon, staru novljansku poštu, staru slavonsku kuću, a mogli su svjedočiti i prikazu tradicionalnog vjenčanja. Doista smo prezadovoljni zato što je grad toliko živ, toliko je bučno, razigrano, veselo i osmisi na licima i posjetitelja, svih sudionika zapravo mislim da govore najbolje o atmosferi kakva je i kakvo je raspoloženje na Lukovu ove 2022. godine. Doista mislim da su i svi posjetitelji, ali i svi naši sugrađani oduševljeni programom. Vrijeme nas je, hvala Bogu, poslužilo i doista evo danas je i pun vlak stigao iz Zagreba, dodatno dva autobusa posjetitelja. Na Lukovu je i ove godine bila medena zona na kojoj su se predstavili lokalni medari. Organiziran je bio i sajam Izvorno naše, gdje su se nudile domaće rukotvorine, a nije nedostajalo ni hrane ni pića, kao ni žive tamburaške glazbe. Ovogodišnji novljanski kirvaj s daškom prošlosti tako je privukao mnoštvo posjetitelja koji su na svakom koraku centra Novske mogli doživjeti duh novljanske prošlosti, po čemu je ovogodišnje Lukovo u Novskoj doista bilo posebno i za pamćenje. Ovime smo stigli do kraja današnjih vijesti. Danas u 20 sati i 5 minuta pogledajte emisiju Marka Ljubića U ime naroda, a potom pratite uživo sportske novosti u emisiji Sportafon. Vrijeme je za vremensku prognozu. Do sutra, lijep pozdrav!